Dobrodošli na svečano otvaranje svjetskog natjecanja brodomaketara te državnog natjecanja i ocjenske izložbe. Centar tehničke kulture Rijeka, Hrvatski savez brodomaketara i Hrvatska zajednica tehničke kulture organiziraju od 22. do 30. rujna u muzeju grada Rijeke i Pomorskom i povijesnom muzeju Hrvatskog primorja svjetsko natjecanje brodomaketara po pravilima naviga koje okuplja 320 maketa brodova iz 18 zemalja. Istovremeno se odvija 17. državno natjecanje brodomaketara i 9. ocjenska izložba maketa brodova na kojem je izloženo 50 maketa brodova.